Pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako možete ukloniti zvuk sa audio zapisa. Program koji ćemo koristiti je Audacity. I ja sam ovdje snimio nešto. 1, 2, 3, 4, 5. Čujete ovaj zvuk, neko šuštanje u pozadini, to ćemo ukloniti sa Audacity. Idemo da otvorimo Audacity i evo ga, i ubacujemo to u njega. Vidite, ovo ste vi govorili, a ovo je šum. Slušajte. I sad označimo ovo gdje vi niste govorili. Idemo na učinak i uklanjanje šuma. I stisnete definicija šuma. To obavezno napravite, nemojte samo označiti sve po uklanjanje šuma, jer će i vaš glas onda on prepoznati kao šum i vaš će glas totalno smanjiti i opet neće valjati. I ponovo stisnete ovdje da označi cijelu snimku, onda učinak, uklanjanje šuma i sad ne idemo definicija šuma nego u redu. I on je sad smanjio, poslušamo sad. 1, 2, 3, 4, 5. Vidite, gotovo da se i ne primijeti šum. I eto ga, to je to.